starca, drumarca ili bečarca. Jednu izvornu i jednu novo skladanu pjesmu. Program svake skupine može trajati do 8 minuta, a pjesme moraju biti samo sa slavonskom tematikom. Nastupe pjevačkih skupina pratiti će i ocijeniti prosudbena komisija koju osigurava organizator, a ona je ove godine u sljedećem sastavu. Gospodin Duško Topić. Gospodin Adam Pavić. I gospodin Zdravko Drenjančević. I evo konačno i da krenemo s pjesmom. Najprije nam dolazi mješovita pjevačka skupina Kulturno-umjetničkog društva Jasen Šaptinovci. Više volim ljubiti već
Sljedeća će nam se predstaviti ženska pjevačka skupina Skladovke. Ja sam vježo, ja sam vježo, kad sam bio mali. E, ja sam vježo, kad sam bio mali. Radeno je naše selo, njemu para nema. Muška pjevačka skupina kulturno-umjetničkog društva Drenjanci iz Drenja. Ajna cumri popu
češka pjevačka skupina Štrosmajer.
Podgorača ispred Hrvatskog kulturnog društva Podgoračani dolazi nam ženska pjevačka skupina. Hey!
Antunovca. Mješovita pjevačka skupina kulturno-umjetničke društva udruge Naša grana Bugu.